Ideja se rodila u gradskoj četvrti Zvijezda, a realizira se u sklopu projekta K-Kvart. Ukupna vrijednost je 150 tisuća kuna, od čega većina dolazi iz grada Karlovca kroz K-Kvart, a ostalo su sredstva gradske četvrti i volonterski sati stanovnika uključenih u projekt. Ove godine smo napravili infostup, koji je replika stupa koji je bio prije 100 godina. Sastoji se od 6 stranica na kojima će info davati Hrvatski radio Karlovac, Turistička zajednica grada Karlovca, Akvatika, Sportski savez Karlovca, grad Karlovac i Vići hidrometeorološki zavod uključen u tu priču. Zahvaljujem svima koji su sudjelovali u tom projektu, posebno čelnicima grada Karlovca i Karlovačko pivovari koja ima razumijevanje koje nam je omogućila taj projekat. Vrijednost projekta je 150 tisuća kuna, od toga smo 90 tisuća kuna dobili putem K-Kvarta, 40 tisuća kuna volonterski sati i 20 tisuća kuna smo izvukli iz vlastitih sredstava gradske četvrti Zvijezda. K-Kvart se realizira u partnerstvu s Heinekenom Hrvatska i dio je njihovog društveno odgovornog poslovanja. Pivovara je sa svojim brendom Karlovačko ponosan partner K-Kvarta. Održivo poslovanje je temelj našeg poslovanja, a ulaganje u zajednicu nam je jedan od prioriteta. Uvijek nas veseli kada vidimo nekakav napredak i kada vidimo da se projekti realizirani u sklopu K-Kvarta predstave na ovakav lijep, svečan i javan način. Ono što mogu reći je da ovaj Karlovački Facebook je zapravo vrlo zanimljiv projekt jer spaja tradicionalno i moderno. Dakle, s jedne strane on je, ajmo reći, replika originalnog stupa koji je nekad davno tu stajao, a s druge strane, kao što ste mogli vidjeti, sadržaj će se prikazivati i digitalno. Evo, mi vjerujemo da će ovaj informacijski stup doprinijeti kvalitetnijem društvenom životu u Karlovcu, jer svi koji ovuda prolaze, pa i stanovnici gradske četvrti, imat će brojne informacije na dohvat ruke. Prema riječima gradonačelnika Damira Mandića, gradska četvrt Zvijezda je prepoznala bit K-Kvarta i to je vidljivo kroz realizaciju ovog infostupa. Većina ili najveći dio tih projekata je u stvari su projekti koje su ljudi sami na terenu osmislili. Mi smo se nekako zajedno sa Heinekenom Hrvatske, odnosno Karlovačkom pivovarom, u jednom dijelu s Karlovačkom bankom mi smo se potrudili pronaći financijska sredstva da bi se ti projekti realizirali. I mislim da je ovaj u biti stup na neki način, neću reći spomenik K-Kvartu, ali je najviše na tragu onoga što smo sa K-Kvartom htjeli postići. Ono što je dobro, dodao je Mandić, ovakve infostupove planiraju postaviti i na još nekoliko lokacija u Zvijezdi. Mislimo da je ovo jedan praktičan informacijski stup, a estetski stvarno diže prostor. U ovom cijelom projektu ja ću spomenuti naše konzervatore koji su dali svoje mišljenje i mislim da u tom dijelu svi zajedno sa ovakvim malim koracima možemo podići i estetski dio prostora, ali isto tako oživjet naše ulice. Još jednom zahvala svim sponzorima, ekipi, Željko, svaka čast. Evo, ono što mi se čini ovakav projekt nekako mali je, ali je sladak. Karlovački Facebook, odnosno ovaj infostup, namijenjen je informiranju Karlovčana i turista, a na njemu se nalaze plakati turističke zajednice, monitori za razne servisne informacije, poput onih o vremenu Državnog hidrometeorološkog zavoda, a tu su informacije o utakmicama i slično.